Poštovane gledateljice, poštovani gledatelji, srdačan pozdrav i dobrodošli u Zoom. Danas ću sa svojim dragim gostom, saborskim zastupnikom iz kluba socijaldemokrata, ali ne i članom socijaldemokrata, doktorom Rajkom Ostojićem, razgovarati o aktualnim temama. Lijepi vam pozdrav i dobrodošli. Poštovanje, hvala. Doktor, idemo prvo početi ono što se dešavalo ovaj vikend, a to je Jasenovac. Pa kako gledate na samo događanje, na kolonu, ali i dalje ne razgovor predsjednika vlade i predsjednika države? Pa dobro, to što se oni ne razgovaraju, to je njihov očito problem. Na svu sreću se napokon desila zajednička kolona nakon 4-5 godina, što je bila zbilja sramota. U krajnjem slučaju, cijeli taj Jasenovac kao jedna velika tragedija ovog prostora. Dakle, napokon da smo se našli na istom mjestu, ja nisam bio u Zagrebu, nisam bio u Hrvatskoj, jer budimo sasvim iskreni, dakle, NDH kao jedna zločinačka, fašistička tvorevina je najveća mrlja u povijesti hrvatskog naroda i to s tim napokon moramo raskrstiti, osobito radi mladih generacija. Dobro da se našli, a ni dvojica ko ni dvojica. Sigurno ste imali prilike vidjeti i što se u Saboru događalo kada se izglasavalo o zakonu o remećenju javnog reda i mira, da je i tamo bilo nemilih scena. Poprilično sramotno za naš državni Sabor. Lijepo je rekao Tadić, mislim da je on bio HSP-ovac, fizičar. Čak 90. godina niko nikada nije rekao za dom spremni u Hrvatskom saboru. Hrvatski sabor je institucija, dakle nešto što se naprosto mora poštovati. Ja, potpuno mi je nejasno na osnovu čega, zašto, kako je to Bulju palo na pamet. Apsolutno mu je nejasno. Cijela ona kasnije toga ta igra, cijeli taj koloplet koji se desio, to je van pameti. To je, da se mi u 21. stoljeću, da se, dakle 2023. razgovaramo na takav način u Hrvatskom saboru, ja biti ne kužim, ne razumijem, osim ako ne žele, naravno, svjetla reflektora. Ali svjetla reflektora treba zadužiti svojim radom, dakle svojim nekim rezultatima, a ne ovakvim ispadima. Svima onima, a nekoliko njih koji se ponašaju kao Pernar ili nešto slično, samo kao sintagmu, ne kao ime i prezime, trebaju se znati gdje je on danas. Dakle, ako želiš biti u politici, ako se želiš baviti politikom, bavi se politikom, ne spektaklima. Idi u spektakle, idi u showbiz, a ne u Hrvatski sabor. Malo nam je, moram priznati svima, neobično izgledalo sam Krešo Beljak sa generalom Sačićem i ta preskonferencija sa gospodinom Buljom koju su organizirali. To je nekako bio poticaj da svi kažu Krešo Beljak je malo željan pozornosti. Pa ja mislim da su svi oni željni pozornosti. Ponovit ću, dakle, nikada nitko ko drži do sebe, ko je hrvatski dužnosnik, čak ni u vrijeme rata, početka rata, sjetite se što je govorio Franjo Tuđman za HOS-ove. Očito je bilo ljudi koji su bili u HOS-u, očito je ljudi koji su se borili na strani HOS-a. Dakle, ne, to šteti Hrvatskoj, to šteti Hrvatskoj interesima, dakle, naprosto državi. Dakle, moramo biti kritični. Zakoni koji se donosili kada u travnju 1941. su fašistički zakoni, rasistički zakoni, dakle, zakoni koji su naprosto negirali osnovna ljudska prava zbog promjene rase, vjere ili slične stvari, ljudi su išli u zatvor, pogubljeni, opljačkani, raseljeni. To je naprosto mrlja koju mi trebamo nositi, naravno prihvatiti je, nositi, oprostiti, kojima treba oprostiti, ali moramo s tim biti napokon raščistiti. Kao što su Njemci raščistili sa svojim epizodama fašizma i oni to vrlo, vrlo časno, mogu reći, nose kad s njima razgovarate. Svjesni su ko je bio Hitler, svjesni su šta je bio Reich i naprosto je to jedna epizoda koja je crna, a svaka civilizacija od starog Rima, stare Grčke, Kine koja ima civilizaciju 5000 godina prije nas, zapadne civilizacije, imala je svojih uspona i padova, imala je crnih strana. Ove naše su bile strašne. Kada ćemo se mi maknuti od ove prošlosti i početi živjeti u 2023. Teško je o tome reći. Ja mislim, kad nema nikakvih tema, uhvatimo se Ustaša i Partizana. Kad nema nikakvih tema, uhvatimo se ko je za Plenkovića ili ko je protiv Plenkovića, odnosno ko je za Milanovića. Dakle, uhvatimo se ko je protiv općina, ko je nije protiv općina, a mi propadamo. Dakle, 3,8 miliona je Hrvata, dakle, 400 tisuća manje nego u zadnjem popisu stanovništva. Naši mladi su otišli vani. Prošle godine 115 tisuća stranih građana, stranaca, je dobilo radne dozvole ovdje kod nas. Ove godine će biti 200 tisuća. 200 tisuća, znači skoro svakih 10%. Svaki deseti će biti ove godine, ako reći čak i svaki 12. stranac. Naravno, ništa protiv stranaca, naprosto dio smo. Ali gdje su naši ljudi? Zašto se naši ljudi ne zapošljavaju? Zašto naši ljudi svoje znanje, kompetencije, talent i vještine ne naprave kod nas, tu u Zagrebu?
nego mora ići van Hrvatske. To je problem Hrvatske. Lakše je ići u prošlost, lakše je ići u podjele Ustaše, Partizane, Milanoviće, Viljanti Milanoviće, neko gledati u budućnost. Dakle, to je naprosto ljudskoj prirodi. Šteta. Šteta Hrvatske. Nismo se za to na neki način svim svojim programima, sve stranke, svi mi koji smo dužnosnici, naprosto moramo shvatiti gdje smo danas i gdje želimo ići sutra. Kako gledate na vladu Andreja Plenkovića? Sad je već 7,5 godina praktički na čelu vlade Republike Hrvatske. Ostalo je svega, čini mi se, 2 ili 3 ministra od početka samog mandata koji nisu smijenjeni. 3. Kako gledate na, na ovaj njegov period vladavine? Upravo to je poanta. Dakle, nevjerojatno da od cijele te njegove prve garniture je 90 ili 80% ministara otišlo što zbog korupcije, što zbog neznanja, što naprosto činjenice da su zagrizli u nekakvim sivoj ili crnoj zoni, zbog Olafa, USKOK-a ili DORH-a, i to je njegova velika, veliki krimen. To je zbilja veliki krimen. To je biti neshvatljivo. To se nije dešavalo ni u Sanaderovo vrijeme. Jel'i? Vrijeme kada je HDZ osuđena kriminalna organizacija, dakle kao stranka osuđena, koju će nota bene osudila upravo nova šefica USKOK-a. Mm-hmm. Dakle, ona ih je uspjela osuditi u teško vrijeme. Ali s druge strane ima 2 dobra uspjeha, barem ja mislim su dobra uspjeha, to je Schengen i to je Eurozona. Zadnji čas. Zadnji čas smo ušli u Schengen i zadnji čas smo ušli u Eurozonu koja... Ok, prvih mjeseci je bilo problema, tranzicije, uključivo inflacije, uključivo pohlepa trgovaca, uključivo pohlepa svih onih koji su na toj tranziciji kune u euro htjeli zaraditi, ali to je strateški za nas nevjerojatno važno. Naglašeno je hrvatsko gospodarstvo je napokon postalo europsko gospodarstvo. Po prvi put smo u jednoj velikoj državi od 500 miliona ljudi. To je gospodarstvo koje je nakon Kine i Amerike treće gospodarstvo svijeta i napokon se možemo, možda je to odgovor, možemo se uključiti u druge teme u budućnost, u gospodarstvo, otvaranje novih radnih mjesta. Možda je to ona točka preokreta da prestanemo govoriti više o ustašama i partizanima, nego gledamo šta je važnije otvoriti novo radno mjesto. Jer država koja otvara nova radna mjesta, država koja pobjeđuje, država koja otvara nova radna mjesta, koja zapošljava mlade ljude, je država koja pobjeđuje. Hrvatska, nažalost, to ovaj čas nije. Dakle, loše strane, potpuno jasno, korupcija, kriminal i tako dalje. Iako po percepciji korupcije Hrvatska je zadnjih 4-5 godina čak nešto napredovala, paradoksalno. Dakle, nevjerojatno, nevjerojatno. Onda možete mi što je bilo prije. Jer, nevjerojatno, ali tu se ja ufam uvijek u gospođu Laptoš, Tamaru Laptoš. Mislim da je nova šefica USKOK-a. Pa ako je to žena, gospođa koja je uspjela osuditi HDZ, u vrijeme kad su se svi plašili, sjete se kolumnista, urednika, novinara, javnih dužnosnika koji su se zaklinjali sa 1-2 ruke su davali u vatru za Ivu Sanadera. Jeli, i kako se na kraju to pokazalo, i čovjek je sad koliko već 15-20 godina u zatvoru, odnosno kumulativno će dobiti toliko, jeli, znači Mostečak je imala hrabrosti, tako da očekujem možda će ona biti, možda će ona nastaviti stopama Tamare Laptoš, recimo. Ali kada mi gledamo tu našu vladu, nije baš da se imamo s čim pohvaliti. Oporba stalno spominje da Andrej Plenković se ponaša kao da je kralj, mm-hmm, i da sve mora biti, da njegova mora biti zadnja. I onda imamo taj famozni sastanak sa sindikatima liječnika gdje zapravo prisustvuje resorni ministar, ministar Beroš, ali je zadnja ona predsjednika vlade Andreja Plenkovića. Približava nam se taj 28. prvi datum koji su obećali iz vlade kada bi se trebali koeficijenti dizati, mm-hmm, liječnicima, i to je prvi test na kojem ćemo vidjeti hoće li vlada pasti i da li će se ići u taj štrajk ili ne. No mnogi kažu, s obzirom da dolazi super izborna godina, nema straha, vlada će novce naći. Pa ona već nalazi novce. Dakle, očito je počela ta super izborna godina, odnosno počeli su sve moguće predradnje za super izbornu godinu. I Plenković je oduvijek, gledajte, njegov, ne želim ga psihologizirati, ali naprosto činjenično stanje od kad je on postao javna osoba, a to je od trenutka kad je postao član Europskog parlamenta, on je uvijek bio okružen oko sebe ljudima koji su značajno mlađi od njega, značajno mlađi, a time i naravno manje neiskusni. Tako radi i kao premijer. Dakle, nažalost, ti ministri su završili u zatvoru, nažalost za Hrvatsku, jel, na svu sreću da ih je Laptoš ili neko drugi stavio u zatvor ili u istragu, ali on je očito okružen, to je njegov možda njegov naprosto mind, njegov duktus ponašanja, da je voli upravljati sa ljudima koji nažalost nisu dovoljno kompetentni. I zato se dešava. Ministri
najčešće su ministri, ne uspio riješiti problem, a da se on pojavi kao Deus ex machina, on rješava sve, njegova je zadnja i on je pobjednik. Šteta da se to tako radi, recimo ja sam imao štrajk liječnika, na kraj pameti mi nije bilo da razgovaram, da molim tadašnjeg premijera da mi pomogne oko toga ili slične stvari. Ovo što se sad desilo s Berošom je naprosto dno dna. Sjetite se zakona koji je bio 10 dana prije toga, zakona dakle o potporama osobama koje trebaju njegu, gdje su njih 76, 77 glasali protiv tog zakona, a onda on rekao ne, nećemo 6 mjeseci, ja dajem 10 mjeseci. Drugim riječima, sjetite se sada braniteljskih prava Hrvatskog vijeća obrane. Opet da je naše novce. On je krenuo u kampanju, novca ima, jer je to helikopterski novac koji dolazi iz Europe, ne samo iz EU fondova, i krenuo je raditi prema svakoj skupini, niši, određene usluge. Ali ja mislim da je to opasna igra. Dakle, budemo sasvim iskreni, ovo je dobro što se tiče liječnika, dobro je da se napokon izjednače koeficijente, dobro da se dignu tim mladim liječnicima, dobro da se ukinu ti robovlasnički ugovori, ali sad će se pojaviti medicinske sestre, medicinski tehničari. I oni su dio. Mi jesmo nositelji liječnici, ali ne možemo ništa bez sestara. Ja uvijek cijelo vrijeme govorim prvo medicinska sestra, medicinski tehničar, a onda liječnik. Ne možete ništa, ne možete napraviti endoskopiju, kolonoskopiju, gastroskopiju, ako vam nemate sestru, ne možete operirati ako vam nemate instrumentarku. Dakle, mi smo jedno tijelo. Mislim da je to loše ako se bude rješavalo pojedinačno, treba ići u komadu, u bloku i onda će biti puno bolje. Danas se razgovara sa sucima, vidjet ćemo šta će se dešavati s njima. A ukratko i zaključno, da, on se ponaša kao div, jel, kao div, a oko sebe ima samo male patuljke. Samo problem je ako pristanete biti patuljak. Onda je problem. Onda završite kao patuljak. Ali postoji tu sad i problem samog ministra Beroša. Stalno slušamo o zdravstvenoj reformi. Tko god dođe u ovaj studio, doslovno mogu reći, smiju se. Kažu, nema tu ni z o zdravstvene reforme. Tu sad i toalet papir ne kupuje, a kamo li da možemo pričati o zdravstvenoj reformi. Vidite li je vi ili ona samo mrtvo slovo na papiru? Nema je, baš ne nema. Dakle, on je imao očito dobru PR kampanju dok je bio COVID borac. Očito su mu se crtali. Super Vili. Vjerojatno u kancelariji do njega neko crto Super Vilija i stavili su čestitke. Jeli? I to je bila kampanja koja je bila očito dobro odrađena. Bio je pukovnik, a danas je, nažalost, nije pravi pokojnik, jeli? Ali u političkom smislu je pokojnik, osobito zadnjih mjeseci. Šteta od te njegove reforme, zbilja nema ništa. On naprosto, on je probao u svim mogućim segmentima, a nigdje ništa nije napravio. I ja mislim da je reforma je gotova stvar. Čekat ćemo novu vladu, novog ministra i novi ustroj, a reforma se treba napraviti odmah. Ono što on ima ozbiljan problem je HZZO. Uh-huh. Dakle, ministra možemo ocjenjivati, ne mislim novoga. Neki kažu ovaj je bio najlošiji, neki kao što sam ja bio najlošiji, neki Beroš, ali ovo je definitivno najgori ravnatelj HZZO u povijesti. I ovo što je sad počeo raditi Vukelić, čistiti listu osiguranika, napokon jedan barem mala reforma. Jer ne možete imati 3,9 milijuna Hrvata građana, istovremeno 4,3 milijuna osiguranika i ne znam koliko glasača i birača, 4,2 milijuna. Pa mislim, neko nas, kad bi to išli razgovarati bilo gdje u Briselu, u Brisbane, u Indiju, u Južnu Afriku, u Kanadu, rekli bi, alo, čemu ti pričaš? Kakve su to brojke? 3,9 vas živi, 4,2 vas glasa, a 4,3 ste osigurani. Mislim, what's going on? Profesore, jedno pitanje koje zapravo malo i mene zanima, moram priznati jer je meni blisko, ali javilo mi se dosta žena. Kao što znate, nekoliko je bolnica u rekonstrukciji u gradu Zagrebu. E sada, Petrovoj bolnici koji je referentni centar za ženske bolesti, ali za potpomognutu oplodnju, to baš vas pitam, jer da nije bilo vas, hvala vam na tome, ne bi ni imali potpomognutu oplodnju u Hrvatskoj, ne vrši sada postupke medicinski potpomognute oplodnje. E sad, što se tiče novca koji su dobili za obnovu, uvjetovano im je da dva odjela u Petrovoj moraju raditi. A to je opravo odjel za medicinski potpomognutu oplodnju i onaj onkološki. Kako sam razgovarala s mnogo žena iz Petrova, ih šalju na druge lokacije, samo znači vraćaju gotove zametke koje već imaju i da će Petrova biti jedno 2 do 3 godine u sanaciji. Mm-hmm. Hoće li onda oni taj novac po vama dobiti? A s druge strane, gradonačelnik Tomašević, evo u
bolnicu koja je u nadležnosti grada Zagreba napokon uvodi da imamo i liječnike koji nemaju priziv savjesti. Da, dakle, što se tiče bolnice, bolnice su postale žrtve vlastitog uspjeha, budimo sasvim iskreni. Dakle, imali su te bolnice zadnjih 15 godina dobre ravnatelje koji su uvijek htjeli nešto graditi. Dakle, došli su projekti, ali te projekte, nažalost, nisu realizirane ili je bilo novaca. I došla je potres, došla je, dakle, obnova, lova je došla na stol. Nitko, osim bolnica, i tu i tamo školstva, nije imao gotove projekte. Znači, to je razlog. Znači, zato kažem, postale su žrtva vlastitog uspjeha. Ministar je tu pogriješio, zajedno sa gradonačelnikom, koji je trebao napraviti da to bude sukcesivno. Da jedna bolnica počne prije godinu i pol dana, druga prije 6 mjeseci, a neka tek sada. A ne ovo što se sad desilo. Svi odjednom. I kaos. I kaos. Dakle, za vrijeme Domovinskog rata, 1991. znate i sami kakva je bila situacija, ali zdravstvena bolnička infrastruktura velikih gradova, osim dijela Osijeka, bila spremna. Sad ćete naprosto pasti 40%. Nemoguće je staviti u ovu čašu ako ste popili 40%. To nisu dva deca. To su decilitar, decilitar i pol. Dakle, nemoguće. Tako će biti i ovdje. Biće veliki problema, a gdje će biti tog odljeva? U privatne ustanove, privatne bolnice. I to je simptomačno za HDZ. Kada god HDZ na vlasti, privatne klinike cvjetaju, privatne bolnice cvjetaju. Ja uvijek pitam, ko je peti ortak? Ko je tajni vlasnik tih privatnih bolnica, privatnih klinika? Ima čast njihova da vam kažem. Ali ako privatna bolnica radi sa 95-97% novca od države, onda imamo problem. Imamo problem. Onda ne podržavamo tu privatnu kliniku. Ili nije privatna klinika. Nema gore stvari od monopola. Državni monopol, katastrofa. Sjetite se kako je bilo u vrijeme, vi ste mladi, ali možete pitati vaše roditelje. Dakle, kako je bilo kad je bila jedna televizija. Na svu sreću imamo sad 20 televizija ili 50 televizija. Znači, više nema monopola. Možemo gledati vijesti, možemo gledati vaše emisije, druge emisije i procjenjivati sami. Prije nije se to moglo. Ali, gora stvar od državnog monopola bi bila da imamo privatni monopol. E, to sad imamo u medicini. Znači, iz paradoks. Od jedne televizije i državnog monopola se imamo u zdravstvu privatni monopol jedne televizije. Kako bi vam bilo lijepo da imate privatni monopol? Z1 svugdje. Svi ostali ispod. Vama bilo dobro. Pitanje bili dobro bilo građanima. Da. Da li je time vaša misija kao novinara koji je transmisija informacija, ne fake newsa, nego pravih, poštenih, jasnih informacija koje naravno interpretira. Vi kao voditelj ste etablirani, vi morate te informacije etablirati, ali morate ih dati. Znači, to se sad dešava da imate naprosto privatni monopol, nekoliko privatnih klinika koje cvjetaju. To se je meni desilo 2011. Ja sam ponosan upravo na to, dakle, na zakon o medicinski pomognutoj oplodnji koji sam pisao u oporbi. Dok si u oporbi sjediš i pišeš. I odmah čim smo došli u poziciju da napravimo i predložimo novi zakon, u roku 3 mjeseca zakon je stupio na snagu. Iako sam i tam imao otpora u svojoj bivšoj stranci. Rekli su, polako, gdje žuriš? Pa ja govorim, pa žurim. Zašto? Jer postoje žene, muškarci, koji čekaju svoje dijete. Imaju 41 godinu. Ili 40 godina. Ako budemo čekali vas, još 2 godine, proće cut off, proće dobna granica. Zbog njih, zbog mog obraza, sam išao u brzu izmjenu zakona. Iako, a vi se toga dobro sjećate, nema tko nije bio protiv mene. Prvi Kaptol. Proglašavali su da otvaram Auschwitze, da smrzava mlade Hrvate, da uništavam hrvatsku mladost i tako dalje. Trebalo to izdržati. Zdržao sam radi ljudi, obitelji, muškaraca i žena koji su čekali svoje dijete, koji su htjeli dobiti svoje dijete. I to je bila moja obaveza. Tu nema pregovora. U životu trebate raditi pregovore i kompromise. Ovdje nema pregovora. Ponovit ću. U vladi i oni iznad mene su me molili. Čekaj godinu, 2 dana. Ne. Odmah ili sad. I tu sam bio spreman da dati ostavku. Dakle, postoje stvari koje morate napraviti. Drugi problem je bio privatni monopol. Ja sam to imao. Sjećate se 5CT-a. Ako se sjećate. Bolnica je tu jedna nicala. U Dubravi, nicala. I kad sam ja došao, vidio sam da u principu ta bolnica, gradimo vi i ja, moje plaće, a da Rebro Petrova propada, samo se zatvorio špine. I preusmjerio novac u Petrovu. Ili Rebro, ili Vinradsku, ili Split, ili Požegu. Jel? I ta bolnica je počela... Toni. Ne zato što ih ja, da pače, ja cijenim vlasnike Medikola, su vaših cijenim, ali oni moraju biti u kompeticiji.
Jel? Kupili smo novi PCT i sad se to malo posložilo. Htio sam kupiti drugi, treći, četvrti, ali nisu dali. Ali što se tiče ovog zakona, ja sigurno mogu reći u svoje ime, hvala vam puno na tome, jer ste omogućili mnogima, pa i meni, da mogu dobiti svoje dijete na tome, stvarno kako. Ali to je naprosto civilizacijski pomak. Ja se uvijek sjećam do novinara koji su rekli da je to zakon koji je bio točka prekretnice između jedne Hrvatske 19. stoljeća i Hrvatske 21. stoljeća. I je. I dakle, to je nešto što je naprosto bila naša obaveza. Baš naša obaveza. I na to sam i ja, moram biti iskren, ponosan. I kada me pitaju, jel ti to sve trebalo u životu? Pa ja kažem, je, između ostalog, zbog zakona medicinski pomognutoj oplodnji. Sad malo sa ove nacionalne, na koju ćemo se još vratiti, malo bih da dođemo do grada Zagreba. Kako ste zadovoljni gradskom vlasti? Gradska vlast je u principu jako loša. Dakle, ja sam s njima surađivao, radio i mislio sam o njima i dalje da su to ljudi koji znaju svoj grad. Doduše, u razgovorima sam shvatio da je to, nažalost, i tamo fake. Mnogi moji prijatelji, profesori, politolozi, stariji od mene, a to je teško biti, imam ja godina, su rekli, Rajko, oni znaju grad fenomenalno, oni znaju svaki kvart, svaku ulicu, vidjet ćeš, grad će procvjetati. Ja i danas, da sam izvao, kad sam shvatio da idem ku vašu emisiju, rekao sam, ali gledaj, grad je prljav. Gledajte, kolika je trava. Ajmo pogledati koliko je Tomašević, gradska uprava i Zrinjevac zasadili stabala. Tu sam primjer, znam, sam molio frendove iz Preskata da mi izbace podatak. Više je Milan Bandić osobno zasadio stabala. On sam, ono na onim otvaranjima, nego što je Zrinjevac, gradska uprava i holding zasadili u 2 godine. Vas nema novi stabala. Ne postoje. Više su naši izviđači hrvatski pošumili drveća za njih nekoliko godina nego što je to napravio takozvana lijeva, zelena vlast u gradu Zagrebu. I to je činjenično stanje. Pogledajte u svom kvartu. Pogledajte vi koji imate kućne ljubimce. Pogledajte tu travu. Pogledajte zadnjih 5-6 dana krpelja. Krpelja koji su svugdje. Ne samo u Savu i na Sljemenu. Ne, u centru grada. Pa u centru grada. A zašto? Jel je vlažno? Niko to ne radi. Nitko to ne održava. Ne prizivam ja povratak bilo koga drugoga. U krajem slučaju, ja sam prvi pokazao zube pod navodnike Milanu Bandiću. Rekao sam, Milan i njegovi kumovi. Ja, to je bila moja maksima. To je bila moja maksima. Dakle, pokazao sam vrlo jasno ono što je dobro napravio i ono što je loše napravio. A kad ih usporedite sada? Pa, teško ih uspoređivati, ali ja moram biti iskren da su oni moji duboko razočaranje. Kao što je Milan Bandić bio osoba prije 20 godina, njegova prva vlada, pod navodnike vlada, gradska vlast je bila vlast kompetentnih ljudi, etabliranih ljudi. Sjetite se sami, ne on, ne Rača, nego on je 98. skupio 200-300 liječnika, profesora i tako dalje. Prvi je počeo raditi savjet. To što je kasnije on postao srebroljubac, to je njegov problem. To što je kasnije on, nažalost, a vjerujemo da smo svi to čuli, pregovarao sa svojim vozačem o tome koliko će dobiti za neku kućicu, je tužno. Tužno. To je užasno. Pa ne može li biti veće dno? Znači, nije pregovarao s pročelnikom, nego sa svojim vozačem. To je tužno za jednu ljudsku sudbinu. Ja to uistinu mislim. Ali za njega su ostali neki rezultati u fazi kad je on bio u naponu snage. 2 godine Tomislava Tomaševića, 0 bodova, ništa. Ne postoji ništa. Pa pogledaj, eto, krpelji u centru grada, tu kod vas. Ja sam parkirao, naravno na mjesto gdje se parkira, ali tu trava je metar. Vatromet. Pa svi gradovi diljem svijeta su zabranili vatromet. Sjećate se sada vatromet? Da. Kaj ga je zabranio Tomašević? Zabranio ga je za Svetog Nikolu, čini mi se. Ili Svetu Luciju, početkom 12. Znači on je... To naprosto vidite da nema koncepcije. Znači, proveli su natječaj, izabrali izvođača tog vatrometa i onda se neko sjetio da svi gradovi, uključivo Zagrebu, cijela Istra, to zbog utjecaja, zbog emisije, zbog buke, ponovo će se vratiti zbog kućnih ljubimaca, upravo tako. Koji su u traumi, koji su, kao što znate, neki su uginili. Zbog svega toga, ništa. Dakle, tu naprosto vidite da ne postoji jedna koncepcija. Bila je koncepcija srušiti, srušiti, srušiti. I to su napravili aktivno, radili, ali niti jedna koncepcija nisu iskoristili napraviti. To je ta razlika. Kad si u oporbi, ukazuješ, rušiš, ali istovremeno pišeš zakon o medicinski pomognutoj oplodnji. A ne osvojiš vlast, onda 2 godine pišeš zakon.
Onda osvojiš vlast, pa dvije godine rješavaš neki lokalni komunalni problem. Ne. To da radiš u oporbi. Dakle, u oporbi su bili vrlo, vrlo glasni, a s druge strane, to sad svi govore, to je stvarno, mislim, ružna riječ, moram biti iskren da će upotrebiti, jer je postalo biti Možemo jednako sekta. Mislim, ako je istina, navodno istina, da su imali te svoje sastanke skupštine, ne u Lisinskome, ne tu u tvornici, jeli, ne, Jelačić placu, nije važno, ako je istina, a navodno istina, da su imali u stanu gradonačelnika ili ne znam koga, pa to je ono, mislim, ko upravlja Zagrebom? To se svi pitaju. Tko upravlja Zagrebom? To je ključno pitanje. Tko upravlja Zagrebom? Ali Zagreb nikad nije bio ni u lošijoj situaciji. Znači, kad idete na posao, to su sve prometnice zatvorene. Sve se nešto radi, a zapravo se ništa ne Zagreb radi. Meni sad dolaze frendovi iz Pensilvenije, iz Washingtona, DC. Oni su zaljubljeni u Hrvatsku, zaljubljeni su u Dalmaciju, ali zaljubljeni su u Zagreb. Zagreb je u biti replika jednog finog austro-ugarskog grada, trokatnica, prekrasne arhitekture koje je nikad zapušteni. Postoje siv, ružan, dosadan, nesiguran. Šteta. Apsolutno. A ono što radi Tomašević, jedino dobro, gledao sam ga jučer, i dalje je vrlo aktivan u čišćenju, kao što je imao sa čistoćom, ali ne na pravo mjesto, ne na Jakuševcu. Majstore, dođi na Jakuševac. Dođi tamo gdje sam ja bio. Dođi tamo gdje si zabio zastavu. Da ste to osvojili. Tamo dođi. Zašto bježiš dvije godine sa Jakuševca? Otiđi i reci ljudima, nisam to riješio. Ali kani se više onih koji su doveli do te situacije. Dakle, da, i vi i ja plaćamo plavu vrećicu. Ne znam koliko. Znam kad sam je prvi put kupio, da sam ostao paf. Kad sam plaćao karticu, ostao sam paf. Kupio sam ono špeceralj i umjesto kuna da je 100 kuna, došlo neki 500 kuna. Jel? Mislim se, šta se dešava? Jel? Dakle, to radimo. Ali mi to, i vi i ja, i svi, većina ljudi je to prihvatila. Ali nema sortirnice. Nema iskorištavanja tog otpada. Nema cirkularne ekonomije, nema kružnog gospodarstva. Ukratko, nema ništa. Ja sam zbog toga, kao što sam bio zbilja tužan i razočaran slušajući tad već malo visoki, piskutavi glas Milana Bandića kad pregovara sa pokoj mu duši, kad pregovara sa svojim vozačom, da li mu je neki tamo vlasnik kućice dužan još 5000 eura ili 2000 kuna. Pa može li biti dna? Može li biti niže? Isto tako sam tužan, razočaran kako danas Zagreb izgleda. U sva obećanja, u sve laude ove vlasti. Tako da ja mislim da ništa od toga, osim toga njihova rejting je sada i dalje 7-8%, ništa od toga. To je broj jedan, broj dva, dakle, ponovit ću, sekta, ne volim tu riječ, ali svi to govore. Nema više analitičara koji to ne govori. I tri, očito nema ljudi, isti su ljudi svugdje. Pomenuli ste MPO. Pa gledajte, slučaj abortusa i Svetog Duha je bio rješiv u dva dana. U dva dana. Da su se pripremali. Da. I da su to htjeli riješiti. To su mogli riješiti, ajmo reći, u 20 dana. Znači, ako vi danas želite primiti ginekologa bilo gdje iz Hrvatske, to rješavate tako da on kaže svojoj bolnici u Požegi ili Dubrovniku, ja želim sutra raditi u Svetom Duhu. Sveti Duh ne mora napraviti natječaj, nego samo liječnik iz bolnice u bolnicu ode. Tako dolaze kod mene na Rebro. Uh-huh. Tako i odlaze od mene s Rebra. Ali najčešće dolaze, 99% dolaze. Dakle, to je rješivo bez natječaja, bez molbe. I tu su pokazali veliku indolenciju. Užasnu indolenciju. O brizi za ljudsko zdravlje žena. Da su nakon godinu i pol dana dozvolili i omogućili i napravili. I napravili. Da je to tek sad moguće, zadnjih par mjeseci, abortus je sramota. Rješivo u 15 dana. Samo morate imati snage. I volje. Morate ono što sam napravio ja. Ne možemo čekati dvije godine. Proće vrijeme. Mislite li da oni uopće imaju šanse za svoj drugi mandat? Ne, ja sam to potpuno uvjeren. Dakle, paradigma koja je lijepo opisana sad na jednom portalu, da ga ne hvalim, paradigma one dvije žene koje leže jadne u Sisku, bolnici. U jednom krevetu. Ona je paradigma hrvatskog zdravstva danas. Ali paradigma je hrvatskog zdravstva danas i to da te je neko obećao brigu o zdravlju žena, da je dobio apsolutnu vlast u metropoli, u glavnom gradu Hrvatske, to nije riješio i da se isto toj bolnici dešavaju smrti u čekaonici. I čujem da je ta ravnateljica nominirana za nagradu grada Zagreba. Gledajte, može li biti veći paradoks? To je kao, ispričavam se, da zadrži misao, kao da ravnatelj HDZ-ovac, ravnatelj u Sisku, bude nominiran za grada Sisak.
Još je veći paradoks. Jer, mislim, tu moramo biti potpuno jasni. Meni je drago da moji prijatelji iz Možemo kažu, Rajko, svaka ti čast. Kaži mi četiri oka iz Možemo. Kaže, ti si i dalje kritičan i prema HDZ-u, ali i prema nama. Ja vrem, pa da. Pa tako je. Ali, profesore, tu imamo još jedan paradoks. Sjetite se slučaja Mirele Čavajde, koju su odbili u toj istoj bolnici, Sveti Duh. Je čekala danima. Ona dobiva nagradu Grada Zagreba zajedno sa ravnateljicom Svetog Duha. To ne znam. To nisam Znači, to su dvije osobe. Znači, ravnateljica koja ju je odbila, dobiva nagradu zajedno sa ženom koja je prošla cijeli taj pakao i poslana od strane HZZO-a u Sloveniji. Nisam ni to znao, ja znao sam samo za ravnateljicu. I kažem, to je takav paradoks. Ona slika, one dvije gospođe koje su skrupčane jedna do drugome u položaju, u fetus položaju, u hitnoj pomoći u bolnici Sisak. I slučaj da neko premine u čakovnici, ne jedan put 5 godina, to se može desiti, nego jedan put, 2 puta u 2-3 mjeseca. Da. Slučaj da si obećao brigu o zdravlju žena, a to ne razviješ godinu i po dana, i ideš primiti nagradu, ljudi, to se ne radi. To se naprosto ne radi. To nije fin, to nije pristojno. To nije dobro, to naprosto nije pristojno. Naprosto nije pristojno. Dakle, ja sam vam sad govorio par stvari o tome, o ljudskim pravima, o krpeljima, ne postoji hortikultura. Ne postoji hortikultura. Ali moram vam reći, znači, spojili su jedan megalomanski ured su napravili. To je onaj koji je bio za socijalnu zaštitu osobe s invaliditetom. Dobro. Sad je tamo i zdravstvo, i branitelji, i obitelji, i nema šta nisu nakrcali. Ono što im se Zagreb prije mogao ponositi, zaista su bile besplatne javno zdravstvene akcije. Tako sjećate se, svake subote smo imali nešto. Mi toga više nemamo. Da, to sam isto primijetio. Da, ja moram biti iskren da mi to nije jasno. Zašto se to dešava? Nije cool biti bully je bila jedna odlična akcija gdje se klince učilo da nije baš dobro zlostavljati na prekrasan način. To je sve ukinuto jer kao nema se novaca. Gledajte, novaca ima. Vidite sad danas bilancu gradske plinare. Govorili su da će propasti, a zahvaljujući gradskoj plinari i milijonskim iznosima dobiti narasto je rejting i holdinga Grada Zagreba. Novac ima, samo novac morate upravljati. Ja naprosto mislim, ja ništa ne investiram u Zagrebu, ništa ne radim, ništa ne kupijem i tako dalje, ali čujem da su naprosto investicije stale. Da. Stale zbog slabosti i sporosti administracije, zbog sporosti potpisivanja i tako dalje i tako dalje. U krajem slučaju, oni su ocrnili zaposlenike, zadnji par godina, zaposlenike Grada Zagreba. Vidio sam neki dan, prije 10 dana, anketu da su ti svi zaposlenici koji su bili Bandićevci, pežorativnom, lošem smislu riječi, ocijenjeni odlicama odličan. Da. Znači, ni par tisuća, izvrsni, odlični, outstanding, outstanding, možda njih 10 negativni. I to je to. Ne možete, dakle, ovo je demokracija, dakle, trebate pustiti sve. Dakle, ja sam čovjek koji je visoko, vjerojatno, to možemo provjeriti, prvi čovjek koji je u hrvatskoj policiji rekao gay is okay. Tjesto će sjećam kad sam rekao. Sjećam se pred naraženjem novinarama kojim su se tresli ruke. Zašto sam to rekao? Ali nikad nisam bio na gay pride-u. Ali poštujemo to. Onda treba pustiti hod za život. Dakle, Grad Zagreb treba biti otvoren za sve. Meni su, koji sam bio za MPO, prvi počeli molitelji ispred bolnica. Pa ne smetaju im, imaju pravo to reći. Naravno, ne smiju braniti ulaz u bolnicu. Ali zašto ne bi radio? Dakle, ne možete vi svoju politiku, to radite na nivou države, ali na nivou bilo kojeg grada, od Korčule, grada Korčule, Dubrovnika, Požege do Zagreba, provoditi, mi smo ovdje radi građana. Kvaliteta, moja kvaliteta, danas kao građana Grada Zagreba, je katastrofalna. Kad bi išao na ChatGPT i kad bi napisao Quality of Life, City of Zagreb, pošlo bi visoko vjerojatno reći disaster. Katastrofa. U najmanju ruku. Disaster, 100%. 100%. Okrenimo se oko sebe. Pogledajmo kako smo, dakle, šta je to je kvaliteta života? Jel? Tramvaj ide, ne govorim i slične stvari. Dakle, naprosto šteta. Imali su dobru priliku, nisu se snašli, očito se nisu pripremali. I to je činjenica. Nisu se pripremali. Jel? Sada sve projekte koje vade, to su megalomanski projekti. Ponovo ona željeznica, famozna željeznica i slične stvari. Ništa od toga. Gotovo. Prohujalo je sa vihorom. A ništa, ono što je paradoksalno, ništa od njihovih zelenih politika. Da, toga nema ničega. Ne postoje.
osim tu i tamo, spominjali ste da nema akcija prevencije i bolesti, jeli, dakle, prevencije bolesti, samo tu i tamo akcije čišćenja otpada, da. I to je to, ništa drugo. I gradnja biciklističkih staza. No, nešto čega bi se svakako dotakla, a imamo još vremena, to je vaša bivša stranka, malo je prohujala s vihorom, točnije, prohujao je Vedran Babić, koji je podnio, kako kaže predsjednik Peđa Grbin, izvijestio da je glavni tajnik stranke Vedran Babić podnio ostavku zbog optužnice DORH-a. Znači, čovjek je sačekao da dobije optužnicu DORH-a. Smijem se zato što je slučaj poprilično nestvaran. Za krivotvorenje potpisa za kandidaturu za župana Brodsko-posavske županije na prošlim lokalnim izborima 21. Ovo ni u HDZ-u se ne bi moglo desiti. Ja to naprosto ne mogu vjerati. Ja sam bio prošli dan van Hrvatske, pa su mi šibili taj link. Moj komentar je bio, ja to ne mogu vjerati. Upravo tako, ja to naprosto ne mogu vjerati. Čuo sam za to, pisao se o tome prije godinu, dvije dana, ali naprosto to čovjek ne može vjerovati. Da to radi osoba, glavni tajnik. Ali kako sam shvatio, to sam shvatio prije dva dana, tu je i šef statarne komisije. Dakle, onaj nekoliki. Dakle, to je ono, mislim, dakle, imate predsjednika stranke koji ne zna gdje živi i gdje stanuje, predsjednika stranke koji je sam rekao da je 50 ili 60 tisuća kuna nije dobio na zakonit način, koji je rekao da je to negdje uplatio, koji nikad niko nije vidio uplatnicu. Imate glavnog tajnika koji radi to što radi. Imate šefa statarne koji radi to što radi. A gledajte, možda je to naprosto nastavak bivše ekipe sa Iberotruga. I ne zaboravite da je desna ruka Milanovića, Saucha, isto ima problem sa nekim, sa nekakvim rukopisima, nekakvim falsifikatima, nekim potpisima. Prema tome, šteta. Šteta. Kako vi gledate na taj SDP, s obzirom da on mjesecima stagnira, jako je, nikad na nižim granama nije bio što se tiče Eurobarometra, i svi oni koji su nekad i simpatizirali SDP kažu nije to više SDP. Pa ja sam nekad zamislim da li to namjerno rade. Da li su namjerno SDP ušli ljudi koji žele uništiti SDP. Ja drugačijeg obrazloženja nemam. Dakle, ok, u vrhu SDP-a postoje nekoliko članova HDZ-a koji su bili članovi, kažu, u mladosti. Ali bio si član HDZ-a. I sad si, ne znam, u predsjedništvu stranke. Jel? Dakle, ja nekad imam, ne volim teorije zavjere, jel, i urote, ali nekad mislim da to napisano namjerno nade. Jel, ovo je graniči sa zdravim logikom. Dakle, jel, graniči sa lokom da svi ti koji su potpisali, sad sjede u predsjedništvu, pod predsjedništvu SDP-a, su potpisivali protiv Bernardića kada imao 17-18%. Uh-huh. A sad kažu imamo 11-12, to je okej, to je dobro. Dakle, naprosto šteta SDP-a, šta su ga spustili, ja mislim da to više niko ne može napraviti. Dakle, početili su nekoliko ljudi koji su se htjeli kandidirati, primjerice Marasa za šefa SDP-a. Da. Izmislili su jednog sjajnog čovjeka, sad se ne mogu sjetiti imena, profesora sa pravnog fakulteta Gotovca, je li tako? Njega su stavili, instalirali ga. I nakon 6 mjeseci ga maknuli. Deinstalirali. Van pameti. Ja sam vam ukazio da nemaju nikakve koncepcije. Imate predsjednika ovoga, naše skupštine, Klisovića, ali tako, koji piše, pazite, on piše rezolucije o pravama žena u gradu Zagrebu i rezoluciju o zelenom gradu Zagrebu. Pa nije to ministarstvo vanjskih poslova. Alo, nije to sektor ministarstva vanjskih poslova. To je grad Zagreb. On je jedini, pazite, jedini predsjednik skupštine profesionalac u cijeloj Hrvatskoj. I prima i mene i vas košta bruto od 45-50 tisuća kuna. Njegova plaća bruto. Jedini profesionalac organizira jedan dan skupštinu. Da. I ostalo piše rezolucije. Grad Zagreb nije rezolucija. Grad Zagreb je živi organizam. Grad je živi, posebno mora biti održivi. Mora biti pametan grad. Mora biti, meni je žao da nisam znao da ćete pričati o gradu Zagrebu. Ja parkiram, naravno, Tuškanac, idem gore ili autobusom ili pješke do Sabora. Došao sam na preki dan, to sam fotko, prije mjesec dana sam fotko ovaj autobusu. Kaže, ne radi zvonce, nego vi ćete, mora izaći. To ću vam kasnije pokazati. Evo, stavite se na Facebook, molim vas. Dakle, ja nisam dužan. Pišite, mora izvući. Znači, nema smart city-a, nema pametnog grada, nema održivog grada. Nema idemo unazad. Idemo unazad, to je činjenica. Ali to je činjenica. Poću ponovo od toga. Kako je naša hortikultura od pametnih autobusnih i tramvajskih stanica, to je naprosto otišlo potpuno natrag. Izviše nema opravdanja.
Što to nema opravdanja? Mnogi spominju tu super izbornu godinu i onda se čuje iz redova SDP-a da praktički nekako priželjkuju da idu zajedno s Možemo, jer na krilima kao Tomaševićeve pobjede Možemo i dalje jako visoko kotira. Znamo da grad Zagreb ne prašta, čisto sumnjam da će u gradu Zagrebu taj Možemo isti opet ponovo dobro proći. A s druge strane, sve se nekako u SDP-u čini da se radi, da jednostavno prođe još gore nego što je na prošlim izborima. Prošlim izborima je bio jako kažnjen. Je, bili smo kažnjeni, na prošlim izborima definitivno kažnjeni. Sad će naprosto SDP u cijelom nizu izbornih jedinica nestati. Vjerojatno će se ići na točkastu koaliciju sa Možemo u gradovima gdje su oni jaki. To je grad Zagreb, to je Pazin, Istra i nešto slično. Mm-hmm. Dakle, ali tamo će oni biti senior partner, a SDP junior partner. Dakle, tu će naprosto SDP izgubiti svoju misiju. Ono što se dešava se da postoje jako dobri župani. Primjerice je župan Matija Posavec koji je napravio nezavisnu platformu Sjever. Jel, nemojte zaboraviti kako se Grbin i njegova, ja neću govoriti SDP-o, nego Grbin i njegova klika. Grbin i njegova klika odnose prema županu Kolaru i županu Komadini. Dakle, da li će biti na listi ili neće biti na listi. Ne treba se bojati jakih ljudi. Dakle, ja sam bio na listi prvi i drugi, ne znam koji, uvijek sam dobio dovoljan broj preferencijnih glasova. Za mene, ja sam bio na listi drugi ili treći iza Lalovca, bivšeg ministra financija. Znate da su kod nas ministri financija uvijek daleko najbolji. Da. I on je bio zbilja, Švicarci je riješio, napravio fenomenalne stvari. On je dobio odličan broj glasova, ja sam isto dobio preferencijalno odličan broj glasova. Dakle, ušao sam i kao drugi. Neko je prepoznao da... Radi se dobro. Da Lalovac je odličan, ali da ja nisam tako loš. I da pače, da sam i ja odličan. Razumijete? Dakle, ne treba se plašiti jakih ljudi, to je ključno. Svi oni koji se plaši jakih ljudi... A Kolar je bio i protukandidat, druga strana. Kolar je bio protukandidat i očito se neke stvari ne plaštaju. Šta da vam kažem? Dakle, ovo ste sami rekli, da se DORH bavi SDP-om na tom razini. I onda imate paradoks da se Olaf bavi, čini mi se, sortirnicom u Rijeci gdje je SDP dugo na vlasti. I tu je, neću ja nikoga pravdati, ali to je naprosto činjenično stanje da kad hvata Olaf, a to je Tamara Laptoš kao paradigma, jel? Kad hvata neke druge, ne SDP-ovce, onda je to super, a kad se okrene prema SDP-ovcima, to je loše. Dakle, ponovit ću, me ovaj jedan dobar prijatelj i poznanik iz Možemo, kaže svaka ti čast i dalje kritiziraš. Vrlo jasno HDZ, vrlo jasno, ali počeo si nas i samo tako radi, možda se i mi popravimo. Dakle, sve ovo što govorim naprosto usporedbo dobrih i loših strana. Što tiče Tomaševićeva i grada Zagreba, ne vidim niti jednu dobru stranu. Osim što se manje krade, navodno. Da. Ali to je logično, se manje krade. Više nema ni mjesta. Za kraj vas moram... Ako ćemo zbog toga honorirati nečkoga, pa onda kragu. Pa mislim, krađa je grijeh već od pamtivijeka. Ne samo od Biblije, nego puno knjiga prije Biblije su rekli da je krađeno. Nećemo honorirati zato što neko krade ili ne krade. Za kraj vas moram pitati, to sam počela sad pitati sve goste. Mnogo se priča o odlasku premijera Plenkovića iz Hrvatske. Evo sad se počelo nagađati o njegovom imenu za glavnog tajnika u Europskoj u komisiji. Mislite li da je to izvedivo i mislite li da bi zaista Andrej Plenković, svi kažu, jako voli sebe, jako voli poziciju na kojoj je... otišao na tak jednu manju poziciju, je ona dobro zvuči, ali ipak ovdje vodi cijelu jednu državu. Ja mislim da smo mi do sada imali dva velika državnika, Tuđmana i Račana, i dvoje političara koji su imali, odnosno čak tri političara, koji su imali šansu postati državnici. Znači ukupno pet u 30 godina hrvatske politike, barem sa mog skromnog stajališta. Tuđman, Račan, državnici par excellence. Sanader je imao šansu postati državnik, katastrofa. Četvrti je Milanović, imao je šansu postati državnika, ostao je samo dečko koji obećava, ništa drugo. I peti je Plenković, ima šansu postati državnik. I sad budimo sasvim iskreni, znate, uđite u jedan rivalitet, generacijski rivalitet. Vratimo se na premijera, to ste me pitali i predsjednika, koji su generacijski zajedno su rasli, zajedno su napravili. Gledajte, nema tog PR-a koji baš svako malo ne izvuče Plenkovića za neku europsku funkciju. Mm-hmm. I to samo njegova želja. Njega bilje tamo percipiraju. Nemojte zaboraviti da je on vodio prije 4 godine pregovore o šefu pučke stranke. Dakle, njega percipiraju. On je etabliran u europskim krugovima. Prvi hrvatski političar koji je etabliran.
Ali u njemu je, ja mislim, ta želja za trećim mandatom i da uđe u povijest, da postane možda treći državnik puno veći. Ostaće on u Hrvatskoj, neće on ići vani, to sigurno. Da li će dobiti treći mandat, to je veliko pitanje, s obzirom na koalicijski partner HDZ-a ili ne HDZ-a, jeli? Ali on će ostati ovdje. Činjenica je da ga izvlače zajedno sa nekoliko kandidata što se tiče NATO-a. Ha, gledajte, šanse, ja mislim da naprosto su minimalne, jer on naravno to podgrijava, održava, njemu to paše, njemu to godi. Nije mu se desio sindrom drugog mandata kao što se desio Sanaderu, ponovit ću, hvalili su Sanadera kad je rekao, ne znam, Hristo se rodi ili kad je čestito Božić ili Uskrs pravoslavima ili Bajram ili slične stvari, ali on je dobio drugi mandat gdje je pokrao što je mogao pokrasti. To se Plenkoviću nije desilo. Nekim njegovim ministrima jesu. Vidjet ćemo šta će biti sa sindromom trećeg mandata. Dakle, ukratko, Plenković je tu vrlo razuman. 21. stoljeće, treće desetljeće, nema više pučke stranke. Pada. Prije 10 godina, dok je bila Merkelica, dok je bio CDU, dok je bila jaka Austrija, dok je pučka stranka bila jaka u Beneliksu i protezala se čak dole prema jugu, sve do Španjolske. Jeli, i Portugala, onda je naravno šef komisije trebao i mogao biti iz Europske pučke stranke. Nakon Ursula von Leyen teško da će to biti iz Europske pučke stranke. Vjerojatno će biti koalicija, široka koalicija, semafor koalicija. Možda bude čak koalicija crvenih i plavih, i crvenih i crnih, ako ćemo smatrati da su pučka stranka crni. Možda bude neki liberali, ali ne vjerujem. On će ostati ovdje, on će pokušati dobiti treći mandat. Vidjet ćemo što će se po tom pitanju desiti. Nastavit će širiti, dijeliti naš novac. Može ga puno bolje iskoristiti, ali znate, on voli trošiti ljude. Sjetite se sami što je napravio sa našim ministrima graditeljstva i dolaskom Bačića, čvrste ruke. A to je mogao napraviti i ranije promjenom zakona, ali nije htio. Jer time je poslao poruku HDZ-ovcima, svojim biračima i svojim članovima. Evo vidite, mora biti član HDZ-a. Ovi non-HDZ-ev, ministri ne uspijevaju ono što mogu HDZ-ovi. Dakle, ukratko, bit će zanimljiva izborna godina, idu prvo europski izbori. Možda čak budu prije parlamentarni izbori, možda se on ipak odluči, jer ja bi se na njegovom mjestu odlučio za parlamentarne izbore, jer on mora nositi listu. Ako bude nosio listu za europske izbore, nemoguće, znači teško će izdržati tu taj pritisak bijega. Jel? A onda se to naravno ide tekma za predsjednika države, gdje će SDP osobno vjerojatno podržati Milanovića. Možemo imati svog kandidata, kažu, jel? To su barem rekli. Vidjet ćemo šta će biti s HDZ-om. Moram pitati, jednostavno moram. Bili ste u njegovoj vladi. Kako ocjenjujete Zorana Milanovića kao predsjednika? Nema tu ocjene. To naprosto ne može ni on sam sebe ocijeniti. To su naprosto ocjene upside down. Dakle, cijeli niz njegovih riječi, izričaja, govora što je govorio ne prije 4 ili 10 godina, nego prije 10 mjeseci, 10 tjedana su danas stubokom promijenjene. Nema kontinuiteta. On je tu postao pravi populista. Sve ono što, a ja ga poznam jako dobro, kao i od mene, sve ono što se meni i dalje gadi u politici, što se njemu gadilo, a to je jedan jeftini populizam i politikanstvo, on se zasluži tim što se ima i to naprosto nije dobro. To naprosto nije dobro. Malo prije sam govorio sa dignitetom, naravno i pažnjom prema preminulom gradonačelniku Bandiću, ali Bandić je nosio i petokraku, ne znam, za Titov rođendan, a dan poslije je nosio za dan grada Zagreba ili 5 dana poslije toga je nosio procesiju i križ. To može malo ljudi, ali za to moraš imati želudac. Ja za to nemam želudac. Mislio sam da nema želudac i Milanović, jer njegove poruke iz kampanje normalno su bile potpuno drugačije kako se ponaša sada. Ne kažem da se ponaša nenormalno, iako to govore neki analitičari, ekonomisti, psiholozi, psihijatri, ne to. Nego ponaša se potpuno drugačije od onoga što je govorio u kampanji. Šteta. Ja lijepo govorio u kampanji. Normalno je da se živi, normalno da voliš koga voliš, normalno, sjetimo se što je, normalno da razgovaraš, normalno da pustiš ljude. Dakle, bile su dobre poruke. Naprosto, Bile su normalne poruke 21. stoljeća, poruke otvorenosti, inkluzivnosti, poruke održivosti, poruke pametni. Šta je bio rezultat? Vidjet ćemo. Profesore, hvala vam puno. Hvala vam, bilo bi zadovoljstvo. Poštovani gledatelji, bilo je to sve što smo vam pripremili za danas. Sutra je s vama kolegica Sanja, a mi se ponovo vidimo u četvrtak. Lijepi pozdrav.